Poštovane dame, cijenjena gospodo, kako i priliči ovakvoj svečanosti, prvo ćemo poslušati hrvatsku himnu. Posebnu zahvalu uputim našem današnjem domaćinu, gospodinu Marinu Mandariću, saborskom zastupniku i gradonačelniku grada Đakova. Posebno pozdravljam gospodina Josipa Miletića, zamjenika župana Osječko-baranjske županije. Gospodina Ferdinanda Trohu, zamjenika županice Požeško-slavonske županije. Gospodina Marka Šimića, zamjenika župana Brodsko-posavske županije. Gospodina Marija Meštrovića, vršitelja dužnosti pročelnika Upravnog odjela za sport, mlade i demografiju Vukovarsko-srijemske županije. Kao i sve cijenjene gradonačelnike i načelnike te poštovane predstavnike medija. Sve vas srdačno pozdravljam u ime Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade i čast mi je najaviti svečano uručivanje ugovora o sufinanciranju koje je Središnji državni ured za demografiju i mlade omogućio raspisivanjem i provođenjem poziva za prijavu projekata usmjerenih na poboljšanje materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima u 2021. godini sredstvima iz aktivnosti provedba mjera demografske politike. Ukupan iznos sredstava osiguran za provođenje programa iznosi 34 milijuna kuna. Vjerujemo da će isto doprinijeti kvalitetnijim uvjetima predškolskog odgoja vaših najmlađih sugrađana. Nit vodilja demografske revitalizacije upravo je podizanje standarda i izravno omogućavanje što boljih uvjeta našoj djeci i njihovim roditeljima. Evo, pozivam gospodina Miletića da nam se prigodno obrati. Ispričavam se, gospodina Mandarića, gledam u vas i kažem gospodina Miletića, ja se ispričavam. Evo, slične prizore su. Dobar dan svima, dobrodošli u grad Đakovo. Evo, zaista mi je drago da imamo priliku danas u Đakovu priličiti ovo dodjelu 38 ugovora koji će zapravo pridonijeti poboljšanju materijalnih uvjeta u dječjim vrtićima. Kad god pričamo o dječjim vrtićima, uvijek nekako svi volimo se tu pohvaliti kako je značajan iskorak napravljen zadnjih godina, ali jednako tako u godinama koje su pred nama, znam da svi nešto planiramo, projektiramo, pripremamo se, velika su i očekivanja naravno i od novog EU razdoblja, tako da jedva čekamo otvaranje novih javnih poziva, nadamo se i kroz središnji državni i kroz vaš središnji državni ured. Kratko samo, evo, čestitam svim kolegicama i kolegama koji su dobar posao odradili prije dvije nedjelje, čestitam na uspjehu, a svim onima koje čeka ova nedjelja, svima želim puno sreće i uspjeha. Hvala vam. Hvala vam, gospodine Mandarić, evo sad pozivam gospodina Josipa Miletića da nam se obrati. Hvala lijepo na danoj riječi, poštovani gradonačelniče, domaćine, kolege zamjenici, uvaženi načelnici i gradonačelnici, čast mi vas je pozdraviti u ime Osječko-baranjske županije, prenijeti pozdrave našeg župana Ivana Anušića i prije svega zahvaliti na ovim hvale vrijednim sredstvima koje su odobrena za 13 projekata u Osječko-baranjskoj županiji vrijednosti 3 milijuna i 700 tisuća kuna kojima ćemo poboljšati uvjete rada u našim dječjim vrtićima. Moramo ovdje isto tako spomenuti i u našoj županiji uspješno korištenje mjera za izgradnju novih vrtića, što je dobar primjer ovdje upravo i u gradu Đakovu, ali i u mnogim drugim općinama i gradovima. I mislim da ćemo sa ovim velikim projektima koje se događaju u Slavoniji, ali isto tako i sa ovim nacionalnim sredstvima, uspjeti poboljšati kompletnu infrastrukturu za mlade i raditi prije svega na ovim brojnim demografskim mjerama koje su ključ uspjeha razvoja Slavonije i Baranje. Još jedanput čestitke svima i zahvaljujem na dodijeljenim sredstvima. Hvala gospodine Miletić. Sada pozivam gospođu Ivanu Udovičić, načelnicu sektora za demografski razvoj Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, da nam se prigodno obrati.
Poštovane dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam po redu i časti kako je već navedeno uvodno. Meni je iznimno drago da smo danas ovdje u Đakovo, možda malo iz nekih emotivnih razloga, ali svakako smo u srcu Slavonije. I ja ću samo ukratko ponoviti brojke, dakle 34 milijuna kuna je ukupna vrijednost ovog poziva u 2021. a 31% sredstava ide upravo u ovih 5 županija. Ja vam svima srdečno čestitam ne na tome da ste dobili sredstva za provedbu projekta, vjerujemo da će ona biti uspješna, čestitam vam na tome što ste prepoznali važnost ulaganja u infrastrukturu koja je namijenjena najmlađima. Mi u Središnjem državnom uredu za demografiju i mlade smo još 2018. godine kao dio Ministarstva za demografiju prvi puta pokrenuli ovaj poziv i kasnije još 2 poziva koja su usmjerena na rani i predškolski. To je iznimno važno s aspekta demografskog razvoja i demografske revitalizacije i svi vi koji imate potrebu ulagati u dječje vrtiće, kasnije dakle i u škole, imate onaj korak unatoč ovim nepovoljnim demografskim trendovima naprijed jer imate strukturu stanovništva da vam je to potrebno i mislim da je to za Slavoniju ovaj dio iznimno bitno. Ono što bi još htjela naglasiti, Središnji državni ured je velikim dijelom svojih programskih i projektnih aktivnosti usmjeren na gradove i općine kao korisnike sredstava. Neki programi su upravo nastali na inicijativu samih općina. U tom smislu, evo, želim reći da je osobito evo sektor za demografski razvoj ima otvorena vrata. Rado ćemo vas primiti, komunicirati i nadam se u narednom razdoblju iznjedriti još neke programe koji će pomoći jedinicama lokalne samouprave. Zapravo je ideja da smo u nekakvom sinergijskom djelovanju jači i možemo učiniti bolje. Također bih naglasila da mi pratimo naravno provedbu politika na lokalnim razinama u Središnjem državnom uredu, objedinjujemo to i objavljujemo na našim web stranicama, jednim dijelom zbog isticanja primjera dobrih praksi, a drugim dijelom da možda potaknemo i kompeticiju među vama, tko može više i tko može bolje, mislimo da je to dobro. Nadalje, organizirali smo niz konferencija o doprinosu samih gradova i općina demografskoj revitalizaciji. Prva u nizu je održana upravo ovdje u gradu Đakovu 2018. godine i na tome zahvaljujem. Nakon toga smo još unatoč epidemiji uspjeli organizirati 5 konferencija, ne da osiguramo svoju vidljivost, ali doista doprinos lokalne razine, osobito dakle gradova i općina, demografskom razvoju i revitalizaciji je izniman i to će tako naravno ostati. Najveći dio posla je na vama. Na nama je naravno da tu budemo podrška i financijska, ali možda i logistička i da usmjeravamo što je gdje potrebno ukoliko za tim imate potrebe. Ja vam još jednom svima srdačno čestitam. Želim vam uspješnu provedbu i da se na kraju godine vidimo i na otvorenju ili novih vrtića ili adaptaciji ovih postojećih. Čestitam i evo ugodan dan svima. Hvala načelnice. Evo sada možemo krenuti sa svečanim uručivanjem. Općina Borovo. Grad Donji Miholjac. Nema? Dobro. Može. Onda imamo našeg domaćina, grad Đakovo. Pitam. Općina Đurđenovac. Općina Gorjani. Općina Gunja. Pitam.
Hvala. Hvala. Grad Ilok. Općina Ivankovo. Hvala. Hvala. Općina Kaptol.